Udovcima u Kiseljaku danas je po prvi put upriličeno neslužbeno okupljanje pripadnika 3. gardijske brigade HVO-a Jastrebovi. Druženje je okupilo nekadašnje suborce i pripadnike brigade iz općina Središnje Bosne i Zeničko-Dobojske županije. Cilj je organizatora da ova okupljanja postanu tradicionalna. Po uzoru na neke druge postrojbe koje se već okupljaju duži niz godina u Docima kod Kiseljaka, danas je po prvi put upriličeno druženje bivših pripadnika 3. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane Jastrebovi. Riječi dobrodošlice na početku druženja uputili su im domaćini. U ime braniteljskih udruga Miroslav Škoro, načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak i jedan od zapovjednika Jastrebova general Mario Bradara. Kako je kazano, bila je to prilika da se ponovno sretnu, popričaju i sačuvaju ponos i dostojanstvo hrvatskih branitelja. Ljudi tek dolazi, okupljamo se pomalo, ja se nadam između 200 i 300 ljudi da će se pojaviti, tako su mi se javljali i rekli da će doći, ali nije bitno, bitno je da se sastanemo, da se ispričamo, da se vidimo, jer s nekim se ljudima nisam vidio više od 20 godina, a tako i ostali ovi što su mi došli, ne znam sad, da ne nabranjam sve uopće, neku ću preskočiti, ali evo i Žepća, iz Jajca, iz Viteza, Travnika i tako dalje, znači cijele Srednje Bosne i što sam rekao malo prije Zedo kantona, imamo ekipu iz Usore, imamo ekipu iz Žepća, svi su dobro došli, a i naše kolege ratnije, svi što su onaj bili s nama surađivali, znači svi su dobro došli na ovo okupljanje, evo i sjelo prvo u Kiseljaku. Stvarno mi je drago da smo ovdje, da sam ponovo vidio svoje neke kolege s koje nisam vidio već 30 godina. I ovo je jedno za mene veliko, veliko onaj ispunjenje da sam te ljude ponovo vidio. Sam ste bili pripadnik, ja sam govorio. Da, bio sam pripadnik, bio sam u zapovjedništvu brigade. Do 1997. godine, poslije toga prelazim u Vojsku Federacije, odakle sam poslije toga otišao u mirovnu i tako. Podsjetimo, 3. gardijska motorizirana brigada Hrvatskog vijeća obrane Jastrebovi nastala je 18. siječnja godine 1994. Njezini pripadnici prošli su bojišnice diljem Bosne i Hercegovine i brigada je slovila za jednu od najslavnijih i najboljih postrojbi Hrvatskog vijeća obrane. Nakon rata bila je sastavni dio Vojske Federacije, a potom i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Želja organizatora da ova okupljanja nekadašnjih suboraca i pripadnika brigade iz općina Središnje Bosne i Zeničko-Dobojske županije postanu tradicionalna.